Kada ovako pripremim sjeme celera prije sijanja, moj vrt svaki put buja. U čašu naspem 200 ml mlake vode. Zatim stavim jednu kašikicu sjemenki celera u čašu. Promješat ću i ostavit ću sjeme da odstoji 24 sata. Nakon toga, uzet ću 2 kore od banana. Isjeckat ću ih na sitne trakice. Dodat ću malo vode da pasta dobije bolju konzistenciju. Poslije ću ih samljeti u dubokoj posudi i pretvoriti u finu pastu. Pasta od kora banana služit će kao odlično hranjivo za sjemenke celera, sadrži mnogo kalijuma i ostalih minerala bitnih za uravnotežen rast i bujanje biljaka celera. Nakon 24 sata stajanja u vodi, procijedit ću sjeme celera. Ovaj postupak omekšava vanjsku opnu sjemenke i ubrzava klijanje. Sada ću dodati natopljene sjemenke celera u banana pastu i sve dobro izmiješati. Ovako sjedinjena smjesa obezbjedit će ravnomjeran rast, pasta će dati hranjivo, a biljke će rasti jako brzo i bit će super otporne. Sjedinjenu smjesu sa sjemenkama ću dodati u plastičnu vrećicu i iz nje ću lagano saditi u zemlju. Prije sadnje napišite nam u komentaru odakle nas pratite i gledate i kako ste zadovoljni dosadašnjim videozapisima na kanalu, i zapratite kanal ako to još niste uradili. A sada krenimo u vrt. Usitnite i pripremite zemlju za sadnju, sve grudice zemlje usitnite da bi se celer što lakše posijao. Prstima lagano u zemlji, napravit ću brazdu dubine oko 1 cm. Razmak između brazda neka bude od 20 do 30 cm. Polako ću istisnuti smjesu u brazdu. Celer često pregusto niče jer su sjemenke sitne. Kada se raspored kontrolira, nema prorjeđivanja. Kada sve pripremimo ovako, lako je posaditi, a rezultati su odlični. Sada je spremno za zagrtanje sa tankim slojem zemlje. Zemlju ću posipati u tankom sloju. Dovoljno je samo prekriti smjesu i sjemenke sa tankim slojem zemlje. Sjeme celera zalijevam običnom vodom. Zalijevam tlo tako da bude samo vlažno. Sjeme celera ne voli blato. Poslije zalijevajte običnom vodom, a kada biljke celera porastu možete prihraniti listove i organskim đubrivom od koprive, jer je izuzetno bogato azotom.
Pripremu đubriva imate u našim prethodno objavljenim videozapisima. Dozirajte ih bez brige. Ovo je još jedan od načina kako sada sadim celer, ima više dobrih rezultata, manje posla u vrtu i mnogo više berbe. Savjet svima, odaberite neki od načina sadnje celera i pokušajte još danas. Sretno! Ako vam se sviđa ovaj video ostavite komentar i like, javite na koji način ste vi posadili vaš celer. Hvala na gledanju dragi prijatelji. Ostajte zdravo!